Jedna od osobina prve generacije jeste što su imali ilmul jaqin, imali su ilmul jaqin. Bili su potpunog ubjeđenja po pitanju gajb, nevidljivih stvari, po pitanju nevidljivih stvari. Sve, o svemu onome što nas je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenio, što nam je objasnio, onome što će doći, o kaburskom životu, o džennetu, džehennemu, oni su potpuno si to vjerovali. Oni su potpuno si to vjerovali. Ja sam, nažalost, imao jedno ružno iskustvo gdje sam slušao naše klanjače koji kažu Bog zna ima li išta poslije smrti. Priznaje Boga, Bog zna, tačno je, Bog zna, ali znamo i mi. Ako kažemo Allah najbolje zna, ne znači da drugi ne znaju. Allah najbolje zna, a zna, definitivno, da i mi znamo, poslije smrti ima. Garantujem ti da poslije smrti ima. Ma ko se je od tamo vratio? Kaže, ko se je od tamo vratio? U suri Bekare, gospodar svjetova, na 4 mjesta govori o stvorenjima koje je usmrtio, a zatim i je oživio. Znači, ima oni koji su se od tamo vratili. Ima oni koji su se od tamo vratili. To što ja i ti nismo savremenici tih ljudi, ne znači da to nije postojalo. Mi vjerujemo u događaje Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata, iako on ja nisam bio ni u Prvom ni u Drugom svjetskom ratu. Vjerujem da se je desio, zato što mi je mnogobrojna skupina ljudi prenijela o tim događajima. Veliki broj ljudi iz moje rodbine i oni koji nisu iz moje rodbine. Ta velika skupina ljudi koja mi je to prenijela, mene je ubijedila u to. Velika skupina ljudi nam prenosi da se je desilo oživljenje poslije smrti. Velika skupina ljudi. Na kraj krajeva, gospodar svjetova u Kur'anu, u suri Bekare, na 4 primjera navodi. 4 primjera navodi, pa prvi primjer je čovjek koji je, odnosno prvo je, koji nalazimo, jeste krava u Benu Israilu, koja je zaklata da bi dijelom njenog mesa udaren bio ubijen i kako bi progovorio da kaže ko je ubica. Ko je ubica. I tretira sura Bekare, prozvata upravo zbog ovog događaja oko krave. Pa kakva krava, pa šta krava, pa gdje je krava? Nisu htjeli da, nisu bili raspoloženi da žrtvuju kravu kako bi došli do istine, pa su sebi mnogo, mnogo zakomplicirali. Na kraj su izuzetno velike svote morali novčane da izdvoje kako bi ostvarili sve one preduslove koje je gospodar svjetova naredio da bi uspjelo to što se htjelo uspjeti. Pa kaže, zaklali su i dijelom tog mesa njenog, udarili su mrtvo koji je oživio i rekao, moj ubica je taj i taj, i ponovno pao mrtav. Kur'anski ajete, znači, govore o tome. Zatim nalazimo u suri Al-Baqara 243. ajet, gospodara svjetova govori, kaže, o skupini ljudi koja se zapitala, kaže, kako će Allah sve ovo oživiti. Odnosno, radi problema koji su imali u svoje mjesto, skupina ljudi, kaže, bilo je na hiljade. Bila je na hiljade, pobjegli su iz tog mjesta. Nadajući se da će pobjeći od smrti. Pa kaže, gospodar svjetova je sve usmrtio, a zatim je sve oživio. Znači, nije problem gdje ćeš biti, kad ti smrt dođe, sustići će te. I govori, kaže, a bilo je na hiljade koje je usmrtio i koje je oživio, kako mi je pokazao kako gospodar svjetova oživljava. Zatim govori se o čovjeku koji je prolazeći pored sela, govorio kako će gospodar svjetova ovo oživjeti, pa je gospodar dao da njegov magarac, posmatrao svoga magarca kojeg je gospodar svjetova oživio, usmrtio pa oživio i gledao je kako se kosti ispravljaju, kako se ponovno meso stvara, kako se oblaže da bi se ubijedio. I na kraju krajeva čak nalazimo da je Ibrahim a.s. upitao gospodara svjetova na koji način će oživjeti, pa kaže, zar sumljaš? Kaže, ne sumlja, međutim, nije isto onaj koji čuje i onaj koji vidi. Znači, nije isto onaj koji čuje i onaj koji vidi. Pa je gospodar svjetova mu naredio da uzme 4 ptice i da ih raskomada i da na različita brda stavi, da ih pozove, one će ti doći i one prilikom tog susreta imao je prilike u nebesima da gleda na nebesima kako se sastaju i kako ponovno oživljavaju. Tako da gospodar svjetova govori o tim primjerima. To je ilmul jaqin. I ilmul jaqin koji bi trebao na posjetku kod nas da oživi to ubjeđenje da će se to desiti. Znači, bez imalo sumnje da oživi to ubjeđenje da će se desiti.